E, ali zato je važno da tajno vaproćenje, znate, da izvrši preokret u našem životu. Ali vidite, njome se treba pozabaviti, znate, treba je držati nekako na nišanu, treba tihovati nad njom. Kao, znate, nad Vitlejemskom pećinom, to je uzvišen događaj, mora da se sve nekako umiri, utiša, se sve, svi ti neki strani uticaji, znate, svedu na minimum, znate, da bi tajna zadobila prostor, znate, i da bi se otkrila onome ko tihuje, ko miruje, ko trepetno stoji pred njom. I zato svijet, znate, plašujući se toga, i on se plaši, zna ako čovjek doživi tajnu vaproćenja, da je on onda neuhvatljiv čovjek, jer ona je takva neodoljiva. Znate. Ona, znate, potpuno presječe čovjeka, znate, i ponovo ga sastavi, ali na novi način. Ona, kako bi rekli, izazove smrt starog čovjeka i postavlja novi temelj za novog čovjeka. Potpuno nov temelj. Nova tvar, novi čokot, novi Adam. Zato za onoga staroga nema mjesta. Mnogi, nažalost, zbog gordosti i kukavičluka, koji je svojstven gordosti, jer gordi ljudi su kukavice po duhu, nemaju hrabrosti za duhovni iskorak i onda tako trunu, raspadaju se, i najgore kad se to dešava u blizini svetinje, to jest u blizini mogućnosti, što kažu, umru od žeđi, tu na dohvatu ruke voda živa, istočnici besmrtnosti, a njih strah da se odreknu staroga čovjeka, staroga života, da izgube život svoj, a novi im teče tu, odmah ga zadobiješ. A si ga izgubio, odmah si ga zadobio. Dakle, tajno vaproćenje, ono u smrti čovjeka, jer je takva, razumijete? Je takva promjena, suštinska promjena. Pazite, kad izgovaramo simbol vjere, braći i sese, znate šta je to? To je filigran. Duhom svetim i svetim ocima iskovan, izrađen. Pa kad kažemo za Gospoda Hrista, ispovjedajući ga kao Sina Božije, jednosušnog Otcu. Pa sada ako ti ja nisam dovoljan kao autoritet koji vjerujem i tu vjeru zajedno s tobom ispovjedam, pa nisi baš siguran, jer to što ja i ti ispovjedamo ne znači da je istina. Ako ti je za utjehu, to je istina koju ispovjeda crkva. Da ti je lakše ako je ispovjeda zajedno s tobom sveti Nikolaj Mirlikijski. Znači li ti to išta u životu? Ti je lakše ako znaš da je tu vjeru ispovjedao i sveti Spiridon Trimitunski. E to vjera crkve, vjera mučenika, vjera apostola, vjera svih svetih otaca, vjera svetoga Save. Znači li ti to što? Ili možda i u njih sumnjaš? Ili si jadan sebe u toj bolesnoj gordosti i iznad njih podigao? Pa imaš kritički odnos prema vjeri crkve. To je ono što bi rekli greotice, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja
Od čega? Od ekološke katastrofe? Od promaje? Od nekakvih virusa? Od grijeha, smrti i đavola? Od vječnih muka, braći i sestri? Dakle, radi nas ljudi i radi našega spasenja, od vječnog ognja, sišao sa nebesa, ovapotio se od Duha Svetoga i Marije Djeve, pazite sad ovo, i postao čovjek. E sad se tu provjerava jesi li čovjek ili nisi. Ako si čovjek, jer ima čovjek i ne čovjek, ima soj i ne soj. Ako si čovjek, onda ti reaguješ na to. Jer je Sin Boži postao radi svih nas čovjek, razumijete? I ti prirodno treba da odreaguješ. Ako nisi odreagovao, nije dobro. Znači, grijeh ozbiljno caruje u tebi. On reaguje, ali reaguje neosjetljivošću. To je reakcija grijeha, neosjetljivost. I zato se svijet, duh svijeta, duh, knez ovoga svijeta, on se trudi da nas drži u grehovnom domenu, da budemo robovi grijeha. A grijeh, on nas izoluje od djelovanja blagodati Božje i svjetlosti Božje i istine Božje. I njegova reakcija na Božje prisustvo je neosjetljivost. Ravnodušnost. Vidite, to možete da provjerite na sebi, ne na drugome. Nemojte na drugome provjeravati. Na sebi provjeravajte. Evo, simbol vjere, kaže, i postao čovjek. Vidite, kad to kažemo, biće treba da zatreperi. Jer to je i radi tebe. Lično radi tebe. I prosto je, vidite, nedopustivo je da ne odreaguje. I onda se vidi da ono što smo konzumirali, ono što smo izučavali, što smo gutali, što nas je interesovalo, što smo na kraju i zavoljeli, čime smo se pričašćivali, i evo ti sad posljedice. Ravnodušnost prema Hristu i prema tajni ovapogoćenja, koja je centralna tajna spasenja. Sve iz nje klija. Zato ne smijemo sebi davati mira dok nas ona ne pokrene. Treba ozbiljno da iskoristimo vrijeme. Vidite, kao kad vam snimak glave pokaže da imate tumor na mozgu. Onda se brzo gase interesovanje. I to ide prilično duboko do toga da i posao nije bitan, i profesija. Vrlo često odlazimo na neka malo duža putovanja, na neke klinike, potpuno nekako u nepoznato, a u potrazi za iscjeljenjem.
Pritom opet se radi o nečemu što je samo za vremena. To je tjelesno zdravlje i borba za produžetak života na nekih 15 minuta. Ne govori se o vječnosti. A ovdje se, braće i sestre, govori o vječnosti.